Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Vi pratite vijesti, a upravo slijedi pregled najvažnijih zbivanja. Vodovod se uhvatio u koštac s fekalijama. Ovako, radovi su počeli prije nove godine i veliki dio radova je napravljen do nove godine. Znači, radovi su rađeni po praznicima. Besplatni internet građanima skoro je zaboravljena inicijativa grada Dubrovnika. Taj projekt nije imao dovoljno korisnika dugoročno. Bio je namijenjen domaćim ljudima, mogli su potpuno dobiti besplatno korištenje u javnim parkovima na više površina. Maksimalna je bila brojka od 100, što nije bilo isplativo. Gradsko društvo Crvenog križa organiziralo dobrovoljno darivanje krvi. Zdravo je dat krv, jer davanje krvi je privilegija zdravih ljudi. Dakle, jedino zdrave osobe mogu dat krv. Problem velike prisutnosti fekalija u moru na dubrovačkim plažama konačno je riješen. Tim povodom uprava vodovoda organizirala je obilazak za novinare kako bi se uvjerili da je oštećenje konačno sanirano. Svrha puta bilo je pokazati kako je spomenuti ispus saniran. Prvi raspoložen za izjave bio je izvođač. Ovako, radovi su počeli prije nove godine i veliki dio radova je napravljen do nove godine. Znači, radovi su rađeni po praznicima. Ovaj dio što je ostao od radova smo radili nakon nove godine, koliko su nam vremenski uvjeti dozvoljavali. Uvjeti rada bili su sve samo nestandardni. Očišćen je tunel koji znate, koji ide do petke, nekakve dužine 400 metara. On je znači pročišćen. Taj tunel je pun otrovnih plinova. Naši ljudi su ulazili sa specijalnom opremom, sa maskama, sa bocama, sa zrakom, da bi uopće ustanovili stvarno stanje. Srećom, sve je sanirano. To je sanirano 100% do neki dan. Kako je ovaj vijaž organizirao vodovod, predsjednik uprave iznio je neke tehničke aspekte ovog projekta. 7-8 mjeseci se intenzivno radi na ovome problemu i uspjeli smo napokon prije 2-3 dana i riješiti problem. Što je uzrokovalo probleme s ispustom koji su postali top komunalno-politička tema? Dakle, uzrok su svakako dotrajale instalacije i dotrajala građevina. Nekoliko zidova koji su urušeni, ruzina je pojela nekoliko metalnih vrata, to je trebalo sanirati, riješiti, popraviti, uspjeli smo. Bojazni od izljeva na ovoj lokaciji nema. Ovo je jedini ispust na kojemu možemo očekivati, na kojemu smo dosad mogli očekivati eventualne probleme. Mi smo ga kvalitetno sanirali i on više ne bi trebao predstavljati apsolutno nikakav problem do izgradnje novog pročistača. Izgradnju novog pročistača očekujemo kroz nekoliko godina, vrijednost izgradnje 200 milijuna kuna. Ovakva akcija zahtijevala je neke posebne tehničke predispozicije. Ekipa koja je svojedobno radila ovaj sustav, projektirala da ga nije isprojektirala najbolje u smislu održavanja, dakle nemoguće mu je bilo pristupiti normalno običnom djelatniku bez posebne opreme. Ljudi koji nisu naviknuti na takve uvjete ne mogu pristupati, dakle išli su ronioci sa kisikom. Složenost radova negativno se odrazila po neke djelatnike. Dakle, uvjeti su bili vrlo teški, evo tu je jedan čovjek koji vjerojatno vam je posvjedočio, jedan od sudionika ove cijele aktivnosti. On još uvijek nosi jednu bakteriju koju je pokupio u tunelu. Liječi se od toga, ima problema. Kao mjera praćenja provodit će se češće kontrole kvalitete mora u blizini ovog ispusta. Sanacija oštećenja spasila je ugled Dubrovnika kao vrhunske turističke destinacije, ali i zdravlje brojnih kupača. Na pitanje jesu li se osjećali ugroženim, naši sugrađani su imali različite odgovore, što je i bilo za očekivati obzirom na mali broj kupališta na kojima je zabilježeno onečišćenje fekalijama prije uspješne sanacije. Bilo me strah i zato nisam se ni kupao. A mene nije, ali to su skupi projekti, a mi vas zagunđamo. Nikada ništa nije dobro. Ja se još nisam počela kupati i tu sam zaštićena. Ali me utješilo, neki dan sam slušala ovog gospara iz vodovoda da oni mjere i ja ipak vjerujem nekakvim stručnim ljudima, a ne čakulama vanka. Kupam se gdje je otvoreno, pa se nadam barem da koliko toliko paze, ipak je velik grad, puno turista. Naravno da mi je bilo strah, ali nadam se da će to sve biti okej. I vrlo brzo. Šta ja znam, ima čistih mjesta ovdje. Nije me strah, nisam se kupala. Naravno da me strah, pa treba poduzeti mjere opreza radi ljudi i djece koja se kupaju. Još se ne kupam, ali za djecu me strah. Ne, nije me bilo strah i ne kupam se baš i ne mislim da je to bilo tako. Možda je negdje malo nešto, ali uglavnom je kod nas čisto more i sve u redu. S
ciljem otvaranja prema tržištima dalekog i bliskog istoka, gradonačelnik Andro Vlahušić s Turkish Airlinesom dogovorio je zajedničke promotivne nastupe. Direktor Turkish Airlinesa za Hrvatsku sastao se s gradonačelnikom kako bi ga izvijestio o dosadašnjim rezultatima suradnje. Jedno od najljepših vijesti je da je Turkish Airlines planirao do kraja godine prodati 25.000 karata, krajem svibnja mjeseca već ima bukirano, prodano 20.000 karata. Znači da će svoj plan, znači da je linija koju smo se trudili jako puno u proteklih 5 godina, koju smo uspostavili, da je postigla izvanredne rezultate. Od 20.000 prodanih karata tek 30% su ljudi iz Turske, tvrdi gradonačelnik, dok su ostali iz Koreje, Kine, Indije i ostalih tržišta koji su donedavno Dubrovniku bili nepoznanica. Upravo zato grad i turski avioprijevoznik dogovorili su zajedničke nastupe na svim tržištima posebno. Jedno tržište biti Turska, drugo tržište Bliski istok, treće tržište Indija, četvrto Kina, peto Koreja. Za svako od njih ćemo pripremiti posebni biznis plan, znači posebni PowerPoint prezentaciju, videofilmove, posebne knjige, posebnu promociju na letovima. Ostvarenjem suradnje s Turkish Airlinesom djelomično je otvoreno i američko tržište. U ovih 70% značajni broj ljudi je iz SAD-a, znači koji lete preko Istanbula za Dubrovnik, jer Turkish Airlines ima izuzetno povoljne cijene Los Angeles, Istanbul i cijene koje su 3 puta dnevno se leti iz New Yorka preko Istanbula. Vlahušić će, kako kaže, nastaviti inzistirati na povezivanju Dubrovnika i New Yorka. Pa ako ja budem dovoljno uporan, a uporan jesam, onda će biti. A bilo bi dobro da je neko drugi uporan, ne samo ja. Radimo na projektu stvarno sa Amerikom, to su najavili sa Ustom. Ove godine će više od 100.000 Amerikanaca doći u Dubrovačku zračnu luku, to je 2.000 ljudi tjedno. I mislim da je to potencijal kako za zračnu luku Dubrovnik, tako i za prevoznike. Gradonačelnik dodaje kako se nada da će zadovoljavajući rezultati suradnje s Turkish Airlinesom biti ohrabrujući i za Ryanair. Projekt Dubrovnik Wi-Fi zona predstavljen je prije nešto više od 2 godine. Građanima je pružao usluge besplatnog interneta na 14 lokacija, međutim brzo je ugašen. U vremenu kada je život bez interneta teško zamisliti, lako je pretpostaviti odgovor na pitanje bi li Dubrovčani koristili besplatni gradski bežični internet. Normalno da bi. Bi? Pa mislim da da. Bi. Pa bi, zašto ne? Bi. Možda i bi. Naravno da bi. Bi. Naravno. Bi, naravno. Kada je projekt Dubrovnik Wi-Fi zona pokrenut, omogućavao je besplatan pristup internetu na 14 javnih lokacija. Nisam znao. Ne znam za to. Prvi put čujem evo od vas. Nisam to znala. Nemam pojma. Ne znam. Ne znam to. Nikad čuo. Ne znam. Ne znam, nisam čuo. Iako je projekt ugašen bez puno buke, tragovi njegova postojanja još su vidljivi na internet stranicama grada. Taj projekt nije imao dovoljno korisnika Dubrovčana. Bio je namijenjen domaćim ljudima, mogli su potpuno dobiti besplatno korištenje u javnim parkovima na više površina. Maksimalna je bila brojka od 100, što nije bilo isplativo i zato je taj projekt nije zaživio. O ponovnom pokretanju se ni ne razmišlja. Ne čini nam se da bi bilo to sad u ovom trenutku komercijalno tržišno isplatio i da je bilo fair prema velikim operatorima koji ulažu novce. Mi smo radi orijentirani da napravimo optiku u gradu Dubrovniku za što treba oko 100 milijuna kuna, da Dubrovčani imaju vrhu, ne Dubrovčani u kućama, nego Dubrovčani i na televiziji, i u medijima, i u restoranima, da imamo optiku koja bi onda trebala biti skoro potpuno besplatna ili izuzetno povoljna. Zbog komplicirane procedure, nedostatka komunikacije ili jednostavno nezainteresiranosti, još jedna dobra inicijativa, nažalost, odlazi u zaborav. O uspjesima dubrovačkih sportaša čujemo svakodnevno, no o uvjetima u kojima treniraju rijetko. Upravo zato s nestrpljenjem se iščekuje nova montažna dvorana koja bi mogla riješiti barem jedan dio problema. Osim u malom nogometu, Dubrovnik odnedavno ima predstavnika u prvoj ligi i u rukometu. Iako bi uspjesi trebali biti popraćeni sve boljim uvjetima za rad, to nije tako. Osim prvoligaša koji jedva nalaze termine za treninge, problem postoji kod ostalih. S obzirom da znamo da je sama sportska dvorana u Gospinom polju izuzetno zauzeta, jer jutarnji termini su rezervirani za srednje škole, naravno održavanje tjelesne i zdravstvene kulture, a popodne termini su uglavnom za prve momčadi, znači veliki nedostatak je za sve ove mlađe kategorije. Rješenje dijela problema je montažna dvorana na kojoj bi radovi trebali započeti krajem ove godine. Potvrdio nam je to Maro Krisić, koji je na čelu povjerenstva za utvrđivanje prioritetnih projekata i izgradnju športske infrastrukture pri gradskom vijeću.
Radi se o 10 do 12 milijuna kuna teškom projektu koji bi dubrovačkim sportašima donio raznovrsne sadržaje. Ovo će biti prva veća prava investicija grada Dubrovnika i Dubrovačkog saveza športova i zato vidimo kao jedan iskorak jer dolaze i neki drugi projekti. Predsjednik povjerenstva potvrdio nam je kako su riješeni imovinsko-pravni odnosi te bi radovi na dvorani mogli biti gotovi do proljeća sljedeće godine. Državni ured za upravljanje državnom imovinom razmatra ponudu grada Dubrovnika o preuzimanju Ljetnikovca Sorkočević. Više u informativnom bloku koji je pripremila kolegica Marta Vukadin. Državni ured za upravljanje državnom imovinom DUDI razmotrići inicijativu gradonačelnika grada Dubrovnika Andra Vlahušića o preuzimanju Ljetnikovca Sorkočević koji se nalazi u sklopu AC Marina u Komolcu. Inicijativu je gradonačelnik pokrenuo dopisom predsjedniku Vlade Republike Hrvatske Tihomiru Oreškoviću 12. svibnja, dok je s ovom namjerom grada Dubrovnika još 2014. upoznao i upravu ACI-a te predstojnika DUDI-a. Nakon dopisa iz svibnja, iniciranog najavom ove vlade od privatizaciji ACI-a, ured predsjednika vlade proslijedio predstavniku predstojnika DUDI-a Tomislavu Bobanu uz nalog da iste razmotre te obavijeste grad, stoji u službenom priopćenju grada Dubrovnika. Ispitom iz biologije započela je državna matura za 39.600 učenika iz cijele Hrvatske. Ispit će trajati do 27. lipnja kada će se polagati ispit iz glazbene umjetnosti. Objava rezultata bit će 13. srpnja, rok za prigovore 15. konačna objava 18. a dodjela svjedodžbi 21. srpnja. U proteklom tjednu na području Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske zabilježeno je 17 prometnih nesreća, radi se o 12 materijalnom štetom i 5 sa ozlijeđenim osobama, u kojima su 3 osobe teže, a 7 ih je lakše ozlijeđeno. Provodeći mjere kontrole prometa, policijski službenici su protiv počinitelja prometnih prekršaja poduzeli 532 represivne mjere. Iz prometa isključeno 11 vozača i 4 vozila. Komorni orkestar DSO-a prošli utorak održao koncert barokne i filmske glazbe te oduševio brojne posjetitelje ovom neobičnom kombinacijom. Za sve one koji su propustili ovaj koncert imaju priliku sutra utorak 7. lipnja u Kneževu dvoru s početkom u 21 sat uživati u zvucima komornog orkestra kojim će ravnati dirigent Slobodan Begić. Zanima vas kako izgleda automoto scena u Hrvatskoj? Saznajte sutra na programu Dubrovačke televizije u emisiji Shift u kojoj će svoja znanja i iskustva pokazati istarski vozači. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Lijepe vijesti dolaze iz Opće bolnice Dubrovnik gdje je organizirano dobrovoljno darivanje krvi za pripadnika policije. Darivanju se odazvao i velik broj naših građana. Redovnu akciju darivanja krvi organiziralo je Gradsko društvo Crvenog križa u suradnji s Odjelom transfuziologije Opće bolnice Dubrovnik. Na današnju akciju je organiziran zapravo aktiv za policiju, međutim pridružuju se i drugi darivatelji, oni koji mogu dati krv. Sudjelovanje u akcijama poput ove od visoke važnosti, a nekad može biti i ključno. Važno je, naravno, dajući krv prvo pomažete drugima kojima treba krv, jer krv je nezamjenjiv lijek. Krv se ne može dobiti umjetnim putem, nego samo jedini izvor toga lijeka je čovjek. Svaki davatelj ima svoje razloge sudjelovanja u akcijama darivanja krvi. Zato što sam dao u drugom mjesecu, dajem jedno obično 3 puta godišnje. Zato što uvijek davam za dobrotinje i rad. Zato što mislim da je to humano. Da ovo što dajemo pomažemo nekome drugome, nije bitno kome. Za sve zainteresirane vrijedi napomenuti kako je sljedeća akcija darivanja krvi organizirana u ponedjeljak 13. lipnja od 8 do 11.30 na Odjelu transfuziologije. I za kraj lijepe vijesti stižu iz noćnog kluba Revelin koji je otvorio još jednu ljetnu sezonu. Kako su se zabavljali domaći i gosti pogledajte u prilogu koji slijedi. Otvaranje sezone i nastup takozvanih vanzemaljaca u glazbenom dijelu obilježio je DJ Keller s kojim smo razgovarali prije nastupa. Uzbuđen sam što ću svirati ovdje, bio sam u klubu sve provjeriti. Zvučni sustav je nevjerojatan, plesači su spremni, sve je spremno. Nadam se kako će se publici svidjeti moj zvuk. Svirat ću house kao i obično i vidjet ćemo reakcije publike. Mnogobrojna publika uživala je u nastupu i potvrdila očekivanje organizatora. Očekuje nas fantastična sezona. Revelin ponovno nastavlja kao jedna od najboljih turističkih destinacija i vrhunsko mjesto za noćni život u Dubrovniku. Osim što je već nekoliko godina domaćim velikim glazbenim zvijezdama, o priznatosti ovog dubrovačkog kluba svjedoči i 75. mjesto na ljestvici najboljih svjetskih klubova poznatog DJ Maga.
Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti Dubrovačke televizije. Ostanite i dalje uz naš program, a pratite nas i na društvenim mrežama. Do sutra, srdačan pozdrav!